Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti u aktualnim turskim serijama i glumcima. Donosim vam najnovije objave iza kameri, povodom rođendana Sile Turkoglu. Legacy Team Emaneta je podijelio novi video iza kamere. Ja jednostavno volim gledati ove zabavne slike. Sile Turkoglu i Halila Ibrahima Džejhana. Želim da se dijeli više video zapisa iza kamere. Sila Turkoglu je ove godine nekoliko puta proslavila svoj rođendan. Sila i Halil su otišli na koncert sa svojim prijateljima. Također Sila je proslavila rođendan sa svojim fanovima i svojim prijateljicama. Isto tako kao i Sila Turkoglu, željeli bismo gledati epizode kojima je Seher sretna, a ne samo tužna. Veliki pozdrav!